žena koja odluči vjerovati u sebe je dokaz drugim ženama koliko je to moguće. Zadnjih par godina imam jako veliku želju pokrenuti svoj posao. Ne samo da sam izgradila čvrste temelje samopouzdanja, nego sam i napokon odlučila ispuniti tu svoju višegodišnju želju. Sjećam se onog dana kad sam se prvi put javila i koliko me zapravo tada ulovila trema, jer sam smatrala da nemam što ponuditi. Sretna sam jer danas doista živim svoju svrhu, a sve zahvaljujući tome što sam se upustila u rad sa Sarom. Samopouzdanje stvarno mogu reći iz svog osobnog iskustva temelj svega. Rad sa Sarom me svakodnevno inspirira, pokreće i nekako motivira da napravim jedan korak više prema sebi samoj i kako svoju energiju dijelim onda s drugima.